nogometa, onog dječjeg, ali nimalo beznačajnog, jedna prava priča koja traje već 11 godina. O čemu se radi? Naime, organizator, nogometni klub Adriatic i njihov marljivi predsjednik, nekada vrsni nogometaš Hajduka Franko Bogdan, organizirali su 11. uskršnji nogometni turnir za dječake rođene 2004., 5., 6. i 7. godine. Igraju se na dva lokaliteta u Stobreću i na terenima pored Fesba na CTS-u. Sjajna organizacija brojnih dječaka iz gotovo cijele Hrvatske. Nije nedostajalo uzbuđenja. Jasno, razlog više da s nama u studiju večeras izravno dođe ovdje i sam predsjednik nogometnog kluba Adriatic, gospodin Franko Bogdan. Evo razgovora s njim. I evo, kao što smo najavili, s nama u studiju Televizije 1 večeras se Franko Bogdan, bivši igrač Hajduka i to ne zlatne generacije, ali danas se uspješan predsjednik nogometnog kluba Adriatic i evo vidimo, već čućemo od Franka, organizator međunarodnog turnira u 4 dječje kategorije, igrao se na dva terena, no više o tome reći nam Franko Bogdan. Gospod Bogdan, lijep pozdrav, poštovanje, evo, hvala što ste došli u naš studio i odmah sve čestitke na sjajno organiziranom 11. po redu turniru dječje. Hvala lijepo. Pa što kazati, s ponosom mogu reći da je ovo 11. međunarodni nogometni turnir. Sama brojka 11 govori koliko smo mi truda, mi koji to organiziramo, uži dio ljudi, potrudili se da 11 godina na jednom vrhunskom nivou ovakav turnir u Splitu organiziramo i da on uvijek protekne u jednoj super atmosferi. I to nas izuzetno čini ponosnim jer počeš od prvog dana i same ideje organizacije tog turnira, bilo nam je kao glavni cilj postaviti da se u Splitu i u Dalmaciji dešava nešto kvalitetno za te najmlađe uzraste. I evo, hvala dragom Bogu da smo došli u situaciju da je to danas jedan turnir sa odličnim temeljima i za budućnostima. Vratimo se od samih početaka. Zajedno smo bili, Franko, započeo sve na igralištima u Vranjicu, pa smo bili na današnjem stadionu pomoćnog igrališta nogometnog kluba Split. I evo sad, na koncu, došli smo ovdje do naših susjeda, do Fesba, Stobreća. Evo, sjetimo se kako je to. Preletimo tih 10 godina prije. Pa moram kazati da nam je bilo i lijepo i u Vranjicu i u Stobreću, evo sad i na Fesbu. Zato što je to jedna pozitivna atmosfera oko turnira. Znači, sve vrvi od roditelja, od djece, od uzbuđenja, utakmice brzo idu jedna za drugom. Znači, uzbuđenje za uzbuđenjem. Ja mogu sa velikim zadovoljstvom reći da je evo, i ovaj turnir potekao u super jednoj atmosferi. Na kraju, kad dođe to sam defile, nagrada, taj jedan šušur i sve ono što se dešava oko turnira, čini me izuzetno zadovoljnim i ponosnim. Ovaj turnir, evo, jučer završio 4 dana. Kakvi su rezultati, kako ste vi zadovoljni sa vašim klubom, nastupima vaših momaka? Pa mi, evo, turnir je u 4 kategorije. Znači, od 2004. kao najstarije kategorije do 2007. kao najmlađe kategorije. Znači, 2004, 5, 6 i 7. Počet ću od svake kategorije ponosob. Znači, 2004. godište, prvo mjesto osvojio radnički nogometni klub Split. I to zasluženo, dobio je nas u finalu 3-0. Drugo mjesto, znači, Adriatic, jel? Tako da mogu reći da zadovoljna sam gledajući snagu i turnira i našu djecu koja imamo jednu stvarno dobru generaciju koju vodi naš dobar trener Ivica Huljev. Treće mjesto osvojio Hajduk koji je u polufinalu izgubio Splita na penale. Bilo je dramatično, svaka utakmica bila dramatična od polufinala i finala. Tako da i tu se umješao Orkan kao četvrta momčad. Što se tiče 2005. godišta, tu je definitivno opet Split bio taj. Jel? U finalu bilo je penala, opet jedan veliki, velika pobjeda Splićana što se tiče tih penala. Treće mjesto smo bili mi, odnosno Splićama se u 2005. je bilo Dinamo i četvrto mjesto Međugorje. Što se tiče 2006. godišta, ono se dešavalo na gore na terenima na Fesba. Tu je prvo mjesto osvojio Hajduk. U finalu nas je dobio, odnosno bio je dosta bolji i dobio naš momčad sa 5-6-1. Treće mjesto osvojila je ekipa koja je dobila Josu Begu, znači ekipa radničkog nogometnog kluba Split sa 3-0.
je Oslo Bego, to je jedna nova škola koja je iz Šibenika došla, koja je u četvrtfinalu dobila Šibenik, to je bio pravi derbi, njihov gradski. Lokalni ovdje, derbi. Da, tako da je bilo super. I 2007. je prvo mjesto neprikosnoveno osvojilo Dinamo, koje tu je malo bio, to je najmlađe godište i tu su Zagrepčani malo dominantniji, pa su i u finalu bili i Dinamo i Sparta Elektra. Treće mjesto Ponikve, što samo govori da su, da su te zagrebačke ekipe u tim najmlađim uzrastima, jer oni već imaju ligu tog uzrasta, mi u Dalmaciji to još nemamo. Franko, koliko je momčadi nastupilo iz koliko klubova? 28 klubova je bilo, a 52 momčadi su bile u sve četiri kategorije. Da, mislim da ne treba ništa našim gledateljima posebno dodati kad se skupi toliko djece, toliko mladih momaka. Godina smo već to bili, televizija naša to pratila. Često vi, Franko, nastupate sa vašim mladim momcima, dječacima, ne samo po cijeloj Hrvatskoj, nego znamo da nastupate i diljem turnira po Europi. Pa gledajte, za razvoj te djece je veoma bitno taj dio turnira. Jel? Da niste samo evo, ovdje u Splitu i okolici, nego da odete i da oni dožive jedan međunarodni turnir, da li je to u susjednoj Bosni i Hercegovini, da li je to negdje vani, Austrija, Njemačka. Tako da mi putujemo skoro pola Europe, smo prošli evo, u ovom mom vremenu od kad se ja bavim ovim dijelom tih mlađih uzrasnih kategorija. Znam da ti turniri donose jedan ogroman napredak toj djeci, jer oni kad se vrate s tog turnira, oni osjećaju jednu sigurnost već, oni se bolje adaptiraju na težeg protivnika i u biti bolje napreduju. Eto, i to zbog toga smo mi i imamo u svom planu i programu da ti turnira svake godine imamo, da svaka generacija ode na jedan međunarodni turnir. Da, predsjednik ste kluba, vodite se školu nogometa nogometnog kluba Adriatic, spomenuli ste Huljeva, tu je naš bivši suigrač, vaš prijatelj Joško Španjić. Tko su to još ljudi koji rade u skrbe u klubu? Joško je sad šef škole. Joško je kod nas jedno kraće vrijeme, malo, eto, skoro pola godine. Joško ime, nogometno, znači dugo je radio u Hajduku, donio je jednu dimenziju da u ovom individualnom radu i organizaciji sa svim kategorijama podignemo rad na jedan veći nivo, to smo i uspjeli i stvarno imamo odličnih generacija, naši su kadeti u drugoj HNL lizi, prvi daleko, pa pioniri također, imamo tu par reprezentativaca Hrvatske, znači imamo jednu lijepu budućnost. Na samoj završnici bio je naš proslavljeni Hajdukovac, reprezentativac, izbornik, trener Ivan Gudelj. Da, Ivan je došao veličati ovaj naš turnir, tako da je dijelio nagrade. Ja mu svojim putem zahvaljujem za sve ove njegove životne probleme. Jeli? Znamo da je ostao bez supruge nedavno i želimo mu puno sreće. Ja? Da, idemo samo prema samom kraju. Spomenuli smo, Franko, u tim najmlađim uzrasnim kategorijama već godinama dominacija je Dinama i tih klubova iz te regije. Gdje je Dalmacija u odnosu na to i gdje smo mi po ovim drugim uzrasnim kategorijama u dječacima rođenim 2004. 3. 2. i tako? Pa, zašto Dinamo ima malu dominaciju u tom dijelu? Zato što Dinamo doslovno cijelu Hrvatsku već sa godištem, ovim kojim mi pričamo sad 2007. oni imaju tri gosta. Znači gosta i oni kontroliraju kompletno i od Bosne i Hercegovine, znači šire regije i dovode. Dovode, mogu dovesti, znači, sa dijete sa 10, 11, 12 godina i familiju, jer financije danas čine svoj dio i nose svoj dio tereta. Jel? Tako da mi ovdje koji imamo problema, pogotovo Hajduk, međutim Dalmacija vrvi talentima. I definitivno mi se moramo samo bazirati, po meni, u ovoj situaciji kakva je financijska, bazira se samo na ovaj svoj dalmatinski štih, doni taj svoj dalmatinski dišpet, jer mi talenta definitivno imamo, trebamo samo s njima znati raditi. Evo, dijelom se već odgovorio na moje posljednje pitanje, znači nije upitna kvaliteta i talent ovdje kod nas u regiji, ipak novci su ti koji nažalost utječu na daljnju budućnost djece. Tako je, nogomet se promijenio, novac nosi jedan veliki dio pogona, što ne možeš na nas ništa ni kupiti loptu, niti otići negdje bez novca, hvala Bogu, ali definitivno talenata u Dalmaciji ima i trebamo im samo dati kvalitetan rad. Hvala lijepo na sjajnoj organizaciji i hvala što ste bili gost televizije Jadran. Hvala i vama.